Lijep pozdrav i dobrodošli nazad u Leadership Playbook. Ljeto je gotovo pri kraju, dolazi jesen i u biti počinje kao nova poslovna godina. I zato smo kao temu, kao jednu trilogiju, kroz više emisija, a i kroz članke s rubrikom Poduzetnički mindset u časopisu Poduzetnik, odabrali nešto što se nalazi u uzroku svakog leadershipa i svakog liderskog razvoja. A to je otvoreni mindset. Temu otvoreni mindset odabrali smo kao jedan širi okvir, kao jedan kišobran koji istodobno pokriva i growth i fixed mindset, koncepte koji su vam vjerojatno poznati, ali i open-mindedness. Želimo ne da vi razmišljate o točnim definicijama, nego želimo da razmišljate što vi sami sa sobom možete učiniti. Kako iz dana u dan možete lakše primati informacije koje vam nisu poznate, stjecati nova znanja, stjecati nove vještine i razvijati sebe kao lidere. U cijelom otvorenom mindsetu u biti imamo nekoliko pravila igre. Prvi, nitko nije bez grijeha, nitko nema baciti kamen pravo prvi. Naime, svatko od nas ima svoje mrtve kuteve, ima svoje slijepe točke. Mi vrlo lako kod drugih primijetimo kad se oni odupiru promjeni, kad ne žele nešto učiniti sa sobom, kada tvrde da upravo to što je to i onako kako treba biti. Malo teže nam ide s nama samima, ali zato to i je u uzroku leadershipa. Drugi, ne natječemo se sa drugima. Natječemo se sami sa sobom, sa svojim standardima. Drugi nam mogu poslužiti kao motivacija. Drugi nam mogu pokazati kako mi nešto možemo bolje i bolje primiti. Ali ono što je važno su standardi koje postavljamo sami za sebe. To su standardi u kojima mi rastemo. I na kraju treći. A to je problem našeg znanja. Već 2000 godina pametni ljudi pišu kako upravo ono što znamo i znamo da znamo nam je problem u usvajanju novih perspektiva, ideja i pogleda na svijet. Djelomično moramo biti u stanju zaboraviti. Ali dvije stvari ovdje imamo na pameti, uvijek kao metafore. Jedno je Sokrat i njegov citat, ja sam najmudriji čovjek na svijetu i znam da ništa ne znam, a drugo je krug znanja. Površina ono što znamo, a opseg ono što ne znamo, da li smo toga svjesni ili nismo. I kad pratimo ove tri osnovna pravila, možemo početi razvijati sebe i svoju vještinu otvaranja svog mindseta.